drago mi je pozdraviti vas na otvorenju ove izložbe koja je zapravo uvod u nešto što će se po prvi puta 3 dana događati na Rabu, a to je Rab Jazz Festival. Prije svega bih pozdravila autora ove izložbe, gospodina Davora Hrvoja. Neću sada duže govoriti o gospodinu Hrvoju, naime imam jedno pismo koje za pročitati koje će nam podrobnije reći o njegovu radu. Pozdravila bi također umjetničkog ravnatelja Rab Jazz Festivala, gospodina Bruna Mičetića i našeg gradonačelnika, gospodina Nikolu Grgorića, koji će nam otvoriti ovu izložbu i naravno sve vas ostale drage izvođače i goste. Evo, ja ću sada pročitati pismo ili prigodnu uvodnu riječ koju nam je proslao gospodin Ratko Vojtek, skladatelj, klarinetist, pijanist i udaraljkaš, solist, bas, klarinetist Zagrebačke filharmonije. On je naslovio ovo pismo Adrenalin pozornice u fotografskom mediju. Pred nama je neobična izložbena avantura. Izazov prenošenja čari muziciranja i adrenalina pozornice u potpuno drugi medij, u fotografiju. Radi se o izložbi novinara, publicista, organizatora kulturnih priredbi i promotora jazz glazbe Davora Hrvoja, na koji su radovi nastali na koncertima diljem Europe od 90. godina do danas. Ovom izložbom autor nam daje priliku da glazbu i gledamo, a ne samo slušamo. Zvuk pretvara u svjetlo, glazbeno vrijeme u likovni prostor, a scensku akciju u fotografski trenutak. Također nam nudi jednu asocijativnu vrijednost. Pojedine fotografije evociraju u nama glazbene poetike, gotovo svjetove koje smo nekad negdje čuli. Da li na nekim škriputavim gramofonskim pločama, da li na nekom putovanju u Amsterdam ili možda na TV postaji medzo u gluho doba noći. Boška Petrovića, čije su fotke dio izložbe, evo upravo u ovoj prostoriji gdje stojimo, pamtimo po jednom subverzivnom naputku prije nastupa. Dečki, niš se ne bojte. Mi nikad ne mremo biti tak slabi kak je publika slaba. Hvala Davoru Hrvoju što ovom izložbom pogađa onu osjetljivu akupunkturnu točku u kojoj se preklapaju dokumentarno i umjetničko, stvarnost i mašta. Gotovo da bismo rekli stvarno i nestvarno. Jazz koncerti nikad se ne ponavljaju. Davor Hrvoj pomaže nam da ih pamtimo. Evo, posebno mi je drago što je izložba upriličena uz ovaj festival. Prvi festival džeza na Rabu i tu se neću se zahvaljivati, ali bi čestitao organizatorima, jer ovo je u stvari veliki pothvat. Čestitao bih što su se odlučili za taj rizik, jer organizirati bilo što na području jazz glazbe kod nas je nezahvalno. Nikad ne znaš koliko publike će biti, da li će te sponzori podržati, kako će ljudi reagirati. Ali prema znatiželjnicima ovdje već vidimo da će večeras na koncertu biti dobro i vjerujem da će to tako biti i zbog Matije Dedića, koji je naša najveća jazz zvijezda, koji nastupa večeras. Moram reći da puno ovih fotki ima poveznice s Matijom. Sad kad smo zajedno obilazili izložbu, bilo je joj, imaš ovoga, joj. Dakle, tu su i neki vrhunski strani glazbenici koji su svirali s Matijom i na njegovim su albumima. Tu je Boško Petrović, naravno tu je Massimo s kojim je Matija surađivao, Massimo je surađivao s Matijom, pogotovo u tom jazz kontekstu. Tu sam ga dobro, naravno. I nadam se da ćete uspjeti uhvatiti djelić tog mojeg oduševljenja glazbom na samim koncertima. Nastojao sam čekati kraj
negdje kraj koncerta kad su glazbenici već znojni, kad više ne mogu kontrolirati svoje postupke, osjećaje. Da, ali u svakom slučaju, evo, zahvaljujem na izložbi. Drago mi je da je i izložba i jazz festival nakon 2-3 minute razgovora stavljen na dnevni red. Evo, ovo ljeto je obilježeno u znaku zaista izložbi i umjetnosti. Grad Rab je dao izuzetan napor da se to rasporedi na više lokacija, pa na kraju krajeva i ovu legendarnu već zgradu Pikove galerije smo uzeli u zakup da njome upravljamo, da se njome bavimo i da upravo se u njoj događaju ovakve stvari jer je ona jednostavno za to nekako po defaultu namijenjena. U tom smislu zaista jedan početak, ja odmah naprijed kažem sve ono što ne štima zapišite, ali zaboravite, idemo zajednički nadograditi nešto za sljedeću godinu i godine koje dolaze i normalno krenuli smo brzo, krenuli smo svjesno sa činjenicom da ćemo raditi greške, ali da ćemo iz grešaka raditi ispravke i nekako svi zajedno rasti i u kvaliteti. Zahvaljujem posebno inicijatorima i gospodinu Ćuku i gospodinu Javoranu, normalno i njihovim obiteljima, što su gospodin Javoran i njegova obitelj neki dugi već vremenski period, a Goran je od ove godine dali jedan štih, jedan vjetar drugačiji na ovaj otok, u ovaj grad u smislu i nekakve ponude i ja se nadam da će uz još nekolicinu takvih privatnih entuzijasta zaista malo preokrenuti svu tu i ugostiteljsku, ali i ovu sadržajnu ponudu otoka i da ćemo prvenstveno poraditi na vlastitom i obrazovanju i edukaciji, ali i kvalitetnim društvenom životu, a samim time ćemo stvoriti preduvjete za kvalitetniju i turističku ponudu od koje na kraju krajeva svi mi imamo nekakve koristi. Zaista hvala i vama, Davore, hvala svima onima koji su nas podržali, posebno hvala izvođačima, posebno se zahvaljujem da ste i vi gospodine Matija došli, da ste zaista ovo digli na jedan nivo i da ćemo od ovog starta imati vjetar u leđa koji ćemo, ja se nadam, našim radom u ovim periodu koji nas slijedi za sljedeću godinu oplemeniti još i više. Evo, da ne duljim previše, izložbu proglašavam otvorenom, a vjerujem da i u toj izložbi ima nekih stvari koje ne govore se svima, pa da ćemo na uho i mi dobiti kako informaciju.